Upravo smo završili sastanak sa šefom kabineta gospodina Krivokapića, sa gospodinom Vujošević Ivanom i savjetnicom za ekonomiju Vujedinović Branislavkom. U iscrpnim razgovorima mi smo im predočili probleme naše firme, znači naše zahtjeve. Oni su našli duboko razumijevanje i rekli su da gospodin predsjednik parlamenta Krivokapić, čovjek senzibiliteta za odnos prema radnicima i njihovim problemima i da će narednih dana sa gospodinom Lukšićem, premijerom, obaviti dodatne razgovore na temu problema radnika u fabrici elektroda i da će svom svojom snagom i moćima kojima dozvoljava mjesto koje pokriva uticati na brzo rješenje naših problema. Prvi je zahtjev isplata zaostalih plata koji su na današnji datum stigli do brojke 19, povezivanje radnog staža, pokretanje proizvodnje i isplata otpremnina za radnike koji su tehnološki višak po važećem kolektivnom ugovoru koji je potpisan 31.10.2008. godine. A naši sljedeći koraci su, mi dalje nastavljamo dežurstva u fabrici i najavili smo za idući ponedjeljak 24.1. ponovo će imati jedno saopštenje za javnost. Očekujemo sastanak u Ministarstvu ekonomije za dva dana gdje će se izaći sa novim predlogom za rješenje problema u FEP-u. A to se tiče pokrića garancija za kredit. 50% je država dala pokriće, većinski vlasnik ne prihvata, traži 100%. Šta se tu sad dešava, ne znamo. Većinski vlasnik se do sad nama nije zvanično obratio. Komunikacija ide preko Ministarstva ekonomije, ne razumijem taj njihov stav. 174 radnike i njihove porodice su ugrožene, znači to je bukvalno socijalna bijeda, nemaština. Da li će imati razumijevanje većinski vlasnici za nas, vidjet ćemo. Mi imamo tržište koje obuhvata prostore bivše Jugoslavije sa nekim raspoloživim podacima, to je blizu oko 8000 tona tih materijala se godišnje troši. Imamo certifikate svih svjetskih atestacionih kuća koje prate taj proizvod, imamo sistem kvaliteta uveden i imamo upravo ovih dana i tendere i najavu tendera, znači na koje moramo da učestvujemo da bismo konkurisali sa robom. To nam je spriječeno, proizvodnja ne radi. Znači, došli smo u situaciju u koju smo došli i samim tim urušavamo, znači, naš tržišni odnos i opstanak kompanije.